Evo kako u nekoliko koraka postići uvijek modern look poznat kao Smokey Eyes. Prvo na cijeli kapak nanesemo podlogu za sjenilo NYX Eyeshadow kako bismo dobili ujednačenost i postojanost svih kasnijih slojeva koje nanosimo. Jumbo pencil olovkom za oči prekrivamo cijeli kapak, prateći prirodni oblik kapka i prelazeći liniju arkade. Po rubovima kapka boju ćemo stopiti malom NYX četkicom, prelazeći diskretno i na taj način definirati željeni oblik. Cijeli postupak ponavljamo i na donjem kapku i pritom za ujednačavanje koristimo tanju spužvastu četkicu. Sivim sedefastim NYX sjenilom u svjetlijoj nijansi prelazimo preko cijelog kapka četkicom, nježno stapajući postojeće rubove, naglašavajući mačkasti oblik oka. Tamnijom nijansom sivog sedefastog sjenila istaknut ćemo kut oka. NYX Jet Black tuš u markeru poslužit će nam kako bismo uokvirili cijelo oko, iscrtavanjem linije izvana prema unutra, najprije duž unutrašnjosti donjeg kapka, a zatim i tik uz rub gornjeg kapka. Za kraj, vrhom četkice NYX Propel My Eyes maskare izvlačimo trepavice od korijena prema vrhu. Maskaru u bogatom sloju nanosimo na gornje i donje trepavice. Sa samo nekoliko proizvoda u nekoliko koraka do zavodljivog Smokey Eyes pogleda.